Vlada Tuzlanskog kantona danas je dala pozitivno mišljenje na odobrena kreditna sredstva Sparkasse Bank Sarajevo za novih 8 aplikanata iz kreditne linije uz subvencioniranje dijela kamatne stope iz sredstava budžeta Tuzlanskog kantona za 2017. godinu. Ukupan iznos kreditnih sredstava za koje su zainteresovani ovi aplikanti iznosi 1,7 miliona maraka. U narednim danima banka će nastaviti sa realizacijom ove kreditne linije, čija je ukupna vrijednost više od 25 miliona maraka. Sparkasse banka se obavezala da će u skladu sa vlastitim procedurama i svojih sredstava odobravati financiranje putem svojih namjenskih kreditnih sredstava ukupne vrijednosti 25,1 milijon konvertibilnih maraka za osnovna i obrtna sredstva privrednim subjektima sa područja Tuzlanskog kantona. A vlada kantona se obavezala da će subvencionirati dio godišnje kamatne stope u procentu od 3% po svakom pojedinačnom financiranju za privrednog subjekta kome banka odobri kreditna sredstva. Prije nekoliko dana vlada je već dala saglasnost za ukupno 26 zahtjeva sa plasmanom u ukupnoj vrijednosti 8,6 miliona, tako da će zaključno sa ovim trećim mišljenjem ukupno biti odobreno 34 zahtjeva privrednika sa plasmanom u vrijednosti od 10,3 miliona konvertibilnih maraka. Na poziciji materijalno zbrinjavanje socijalno ugroženih u posljednjih 19 godina nalazi se Narodna kuhinja i Maret. Nekada je ova kuhinja dobijala mnogo više novca, no posljednjih godina taj iznos se drastično smanjio. Tako je u 2018. godini vlada dala saglasnost da se za potrebe ishrane korisnika Narodne kuhinje i Maret u Tuzli odobri 250.000 konvertibilnih maraka. Sredstva su prvenstveno namijenjena za pripremanje toplih obroka za ishranu socijalno ugroženih, odnosno onih koji imaju potrebe za tim. I otprilike negdje 2.500 obroka se dnevno pravi. Na prostoru Tuzle oko 1.500 obroka se dnevno podijeli. Ostalih negdje po 300-350 je opština Lukavac, opština Gračanica i opština Kalesija. Vlada je danas usvojila i plan proljetne sjetve u 2018. godini. Ovaj dokument sačinjen je na osnovu općinskih planova za proljetnu sjetvu, a njim je predviđeno da se na području našeg kantona žitaricama, povrtnim, industrijskim i krmnim biljem zasije ukupno 52.000 hektara. Površine koje se planiraju zasijati u ovoj proljetnoj sjetvi su nešto veće u odnosu na prethodne dvije godine. Prema ovom planu je planirano za realizaciju ovog plana da se utroši 62.097.180 konvertibilnih maraka. Da bi bila uspješno realizovan ovaj plan, neophodno je bilo obezbijediti potreban repromaterijal. Prema našim informacijama na tržištu Tuzlanskog kantona su obezbijeđene dovoljne količine repromaterijala za uspješnu realizaciju ovog plana. Posmatrajući prostorno plan proljetne sjetve u općinama Čelić, Gračanica, Gradačac, Kalesija, Lukavac, Sapna i Tuzla je veći u odnosu na prošlu godinu. Povećanje plana se kreće od 0,08% u općini Gračanica do 8,35% u Tuzli. U ostalim općinama plan sjetve u odnosu na prošlu godinu je nešto manji. Također je evidentno da su sjetvene površine veće u općinama gdje se nalaze kompleksi poljoprivrednog zemljišta u državnom vlasništvu, kao što su općine Čelić, Gradačac, Živinice, Lukavac, Kalesija i Tuzla.